Ovdje gdje su mi redne stezake, ovdje ću izvesti dva vodiča sa sve vrla paralelno. Ovdje gdje nisu redne stezake, ovdje ću ostaviti ovaj vodič i ovaj gdje su brikne. A ova ću vrla sva prespojiti i ovdje ću spojiti jednu briknu sa vrla. Znači sva će vrla biti spojena u jednoj tačici i izveću vodič na drugu stezaku. Ovdje ću sa ovih donjih kontakata, donjih šrafića, spojiti sve kratko i izvesti prvu rednu stezaku, a sa gornjih, sa svih vrla sa gornjih, povezati u jednu tačku i izvesti na treću stezaku. Pa će prva i treća stezaka biti za priključak jednostrano, odnosno led cijevi sa jednostranim priključkom, a prva i druga, odnosno druga i treća, za priključak led cijevi sa dvostranim priključkom.